A moja sljedeća gošća je Ana Miličević-Pezelj iz Saveza samostalnih sindikata Hrvatske. Dobar vam dan, dobrodošli na N1. Dobar dan, hvala na pozivu. Odmah na početku stižete sa sjednice Gospodarsko-socijalnog vijeća. Nosite li kakve dobre ili loše vijesti za hrvatske radnike? Pa dobre vijesti utoliko što smo se dogovorili da ćemo nastaviti raditi i dorađivati sadašnji prijedlog zakona o strancima. Zakon o strancima, mnogo je reakcija izazvao posljednjih dana. Što je to u njemu, s obzirom na ono što smo za sada uspjeli saznati u saborskoj proceduri, što najviše brine sindikate? Pa preciznosti radi treba reći da je riječ prvenstveno o poglavlju 6 toga zakona, dakle ne zakon o strancima u cjelini, nego poglavlje 6 koje regulira uvjete ulaska i rada stranih radnika, odnosno radnika koji dolaze u Hrvatsku iz trećih zemalja i ovdje rade za hrvatske poslodavce. Dakle, ovaj zakon se inače ne bavi radom radnika koji dolaze iz zemalja Europskog gospodarskog područja i ne bavi se radnicima koji dolaze na način da ih njihovi poslodavci koji imaju sjedište izvan Hrvatske privremeno upućuju u Hrvatsku da pružaju određene usluge, dakle obavljaju određene poslove. Dakle, o ovim dvama vrstama radnika bavi se zapravo druga dva zakona. Dakle, naglašavam, Zakon o strancima uređuje ulazak, boravak i rad stranaca, odnosno radnika koji dolaze iz trećih zemalja i obavljaju poslove za domaćeg radnika, za domaćeg poslodavca. Kada je riječ o važećem zakonu o strancima, dakle ovoga koji bi se trebao zamijeniti ovim novim zakonom, u važećem zakonu o strancima, većina zapravo gledatelja to zna, ulazak stranih radnika uređivao se kvotama. Dakle, riječ je o godišnjoj kvoti koja se donosi krajem jedne godine za sljedeću godinu i u toj odluci o kvotama koje je vlada donosila, broj novih dozvola koje će se izdati za strane radnike definirao se prema zanimanju i prema djelatnostima. Dakle, morate imati određena zanimanja za određene djelatnosti da biste mogli ući raditi u Hrvatskoj za one poslodavce kojima ti radnici nedostaju. Ono međutim što je problem već i u tom važećem zakonu je što sada poslodavci apsolutno niti za dozvole koje su dobivali i dobivaju preko kvota nisu imali apsolutno nikakvu obavezu tražiti domaćeg radnika preko Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Dakle, to je jedan od problema sadašnjeg zakona. Dakle, bez ikakve provjere na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje, ako je riječ o nekim zanimanjima koji se nalaze u toj odluci o kvotama, oni su mogli zapošljavati radnike. To je prvi problem. Drugi problem je što je Ministarstvo unutarnjih poslova zapravo nimalo kriterije za dodjelu tih dozvola. Dakle, one su se dijelile na način ko prvi djevojka njegova. Dakle, zabilježen je dosta veliki broj problema vezano uz preuzimanje suviše dozvola kojima se kasnije nakon toga trgovala. Dakle, ta kvota je na neki način imala i sada problema. Međutim, ono sad dolazimo do pozicija između udruga poslodavaca i sindikata u odnosu na prijedlog sadašnjega zakona. Dakle, riječ je o prelasku na jedan novi model. Postoje takav model u okruženju, jedan od modela s čime smo počeli 2018. godine, bio takozvani slovenski model, dakle, prema čemu se zapravo može dobiti dozvola za boravak i rad stranog radnika prema trenutnim uvjetima na tržištu rada. Međutim, na tome smo radili godinu i nešto dana. Taj zakon ušao u saborsku proceduru za vrijeme prethodnog saziva Sabora. Ono, međutim, što se dogodilo, u čemu je problem, je da je nakon godinu i nešto rada i savjetovanja sa zainteresiranom javnošću, zapravo nakon prvog čitanja taj zakon pretrpio dosta velikih izmjena i to je ono zbog čega smo mi inzistirali na tripartitnom sastanku, odnosno konkretno na Gospodarsko-socijalnom vijeću. Dakle, nekoliko je problema s tim u vezi, prevelika vrijednost zapravo onoga što, predugi rok temeljem čega vrijedi mišljenje Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. To je u Sloveniji 30 dana, negdje otprilike u Sabor zakon išao sa 90 dana, u međuvremenu očito neko izlobirao 180 dana. Dakle, apsolutno je neprihvatljivo da nešto za poslodavca vrijedi 180 dana kad upravo oni problematiziraju
promjene preko noći. Što je osim toga još problematično u ovom aktualnom prijedlogu? Osim toga, u aktualnom prijedlogu problematično je to što kao jedan od uvjeta za izdavanje dozvole za boravak i rad stranca u Hrvatskoj se naprosto izgubilo onaj kriterij koji se tiče da poslodavac treba dokazati da ima gospodarsku aktivnost. Dakle, sada stoji samo registracija u Hrvatskoj, što nije dovoljno. Riječ je upravo o jednoj obavezi koja se tiče i svih članica EU da se izbjegne manipulacija osnivanja firmi u pojedinim zemljama koje zapravo u toj zemlji ne vode gospodarsku aktivnost. Dakle, riječ je o osnivanju, registraciji i onda se zapravo opet trguje radnicima, odnosno radnim dozvolama. Prema tome, mi smo inzistirali da se to vrati na način kako smo to bili dogovorili kao jedan od uvjeta za izdavanje dozvole. Sad govorim naravno o problemima koje je istakla Savez samostalnih sindikata Hrvatske. Riječ je također o uvjetu koliko radnika treba zapošljavati poslodavac domaćih da bi imao pravo zapošljavati strance. Dakle, sve je to dokaz aktivnosti da djelujete unutar vlastitih granica. I isto tako ono što je problem za nas u ovom zakonu je da se produljenje dozvole, nakon otprilike godinu dana na koliko se može dozvola izdati, da se daje automatski bez tog takozvanog testa tržišta rada. Dakle, sad poslodavac ima obavezu tražiti od Zavoda za zapošljavanje ima li toga zanimanja na zavodu ili ne. Ako ne, dobit će mišljenje da može dobiti dozvolu i zaposliti stranog radnika. Međutim, nama je neprihvatljivo da, budući da se dozvola definira prema trenutnom stanju na tržištu rada, naprosto ne može biti moguće bez toga testa produžavati dozvolu iz godine u godinu, iz godine u godinu. Gospođo Pezelj, ispravite me ako previše pojednostavljam. Strahujete od situacije u kojima bi se u Hrvatskoj pojavile fiktivne firme koje bi s jedne strane mogle trgovati bez kontrole dozvolama, a s druge strane i firme koje bi onda zapošljavale ljude za koje bi tek nakon toga tražile posao, a sve skupa bi moglo rezultirati urušavanjem radničkih prava na hrvatskom tržištu rada. Svakako. Dakle, riječ je upravo o takozvanim letterbox kompanijama kada vi ne radite na području zemlje u kojoj ste se registrirali, nego imate određene razloge zašto ste se tamo registrirali i koristite njegovo zakonodavstvo, evo jedan od tih je i Zakon o strancima, da bi zapravo zapošljavali u nekim drugim zemljama. Činjenica je da se to dosta zlorabi već i sada i upravo na tome inzistiramo, dakle, da se u Zakon o strancima ugrade određeni osigurači jer smo problema svjesni. Već sam u početku rekla, dakle, da strani radnici kada dolaze rade za domaće poslodavce. Kad radiš za domaćeg poslodavca, oni imaju apsolutno sva prava i po sadašnjem zakonu u odnosu na domaće radnike. Dakle, ono što je problem međutim hrvatskog tržišta rada općenito je da mi imamo strahovito puno inače problema vezano uz naše domaće radnike. Jedno od tih problema je i primjerice nepostojanje institucije koja nadzire poštovanje proširenog kolektivnog ugovora. Dakle, konkretno u djelatnostima gdje su se do sada dozvole najviše zapravo i izdavale, riječ je o djelatnostima graditeljstva i o djelatnosti ugostiteljstva koje je puno primjereno i vezano uz turizam. Postoje dva kolektivna ugovora potpisana između poslodavačkih udruga i sindikata u tim djelatnostima koji su odlukom ministra prošireni. Proširenje zapravo znači da one obvezuju sve poslodavce u toj djelatnosti. Konkretno, bilo koji strani radnik koji se zaposli u domaćoj građevinskoj firmi morao bi biti plaćen jednako kao i domaći radnik u skladu sa kolektivnim ugovorom koji obvezuje toga poslodavca, odnosno konkretno proširenim kolektivnim ugovorom. Međutim, naša inspekcija rada za sada i prema svom zakonu koji definira opseg njihovih odgovornosti i zadaća, zapravo nadzire samo ono što se tiče zakona o radu i provedbu zakona o minimalnoj plaći. Dakle, trenutno plaće prema kolektivnim ugovorima ne nadzire niko. U konačnici imali smo već primjera, čini mi se, u Europskoj uniji može doći do generalnog urušavanja pozicije, prije svega pozicije radnika u pojedinom sektoru. Naravno, to je jako je bitno, naime, voditi računa o pokrivenosti kolektivnim ugovorima. To je hrvatski problem jer nama, recimo, od kad je raskinut kolektivni ugovor koji je bio proširen u trgovini, u vrijeme kad je raskinut prije, čini mi se, jedno 5 godina, on je pokrivao 220 tisuća radnika u trgovini. Čim vi imate raskinut takvu pokrivenost kolektivnim ugovorima, vama kontinuirano pada pokrivenost radnika kolektivnim ugovorima. Prema tome, svi drugi izvan kolektivnih ugovora su svedeni zapravo na, tako reći, jednostavne odluke poslodavca koji onda vrlo često posežu za
izdavanjem, odnosno davanjem ugovora o radu na minimalnu plaću, naročito stranim radnicima i naročito u posljednje vrijeme kada svjedočimo, evo posljednjih godinu dana, kada sve više svjedočimo zapravo zapošljavanju radnika iz puno udaljenijih zemalja nego što je to do sad bio slučaj. I vrlo često ti radnici zapravo niti znaju kulturu poslovanja u određenoj zemlji, ne znaju zakone u određenoj zemlji, ne znaju jezik, vrlo često ni ne znaju kakav ugovor o radu potpisuju. Dakle, osim što imamo takvu situaciju, vraćam se opet još jednom riječi na nepoštivanje zapravo proširenih kolektivnih ugovora. Krajem prošle godine Ministarstvo rada konačno, a u sklopu određenih pribavljanja podataka vezano uz minimalnu plaću, određivanje minimalne plaće za ovu godinu, je utvrdilo da gotovo 11.000 radnika zapravo koje su oni utvrdili u građevinskoj djelatnosti, u građevini, imaju plaću na razini minimalne plaće. Treba naglasiti u trenucima, samo nešto, u trenucima, dakle, kad mi znamo da radnika u graditeljstvu nema i da je kolektivni ugovor proširen, dakle, svi oni koji u toj djelatnosti rade na minimalnoj plaći zapravo očito su plaćeni na bijelo na minimalnu plaću, a na crno zapravo ispod toga. Prema tome, to je ovaj uskraćivanje prava radnika, bez obzira da li je riječ o domaćim ili stranim. Upravo sam vas to htio pitati. Dakle, nije ovdje u pitanju sukob domaćih i stranih radnika, nego činjenica da se otvara prostor za zakidanje i stranih i domaćih radnika za njihova prava. Naravno, ako imate situaciju da nemate nadzor nad onog što se u zemlji dešava i ako imate situaciju da radnici koji dolaze iz zemalja u kojima imaju daleko manje uvjete i daleko manje plaće, onda imate situaciju da oni pristaju raditi za niže plaće nego što to pristaju hrvatski radnici. Naravno, hrvatski radnik mora gledati okruženje u kojem živi. Ako vi ne možete živjeti od svoje plaće, onda ćete otići u zemlje gdje ćete zaraditi veću plaću i od koje možete živjeti, pa čak i slati svojoj obitelji koja u pravilu je ranijih godina, barem u slučaju Hrvatske i hrvatskih radnika, ostajala u zemlji. Trenutno iseljavanje iz Hrvatske mi svjedočimo posljednjih godina, naročito od kad smo ušli u Europsku uniju, da se iseljavaju zapravo cijele obitelji. Nema ono, iseli se neko ko radi pa šalje ove sredstva. Mislim, ima, ali u sve većoj mjeri zapravo ljudi odlaze cijele obitelji. To nije slučaj sa radnicima iz trećih zemalja koji dalje da ulaze sami, naravno, jer nemaju uvjete za spajanje obitelji i oni dio svojih prihoda upućuju svoje obitelji u svojoj zemlji. Gospođo Pezilj, kako su vam partneri u Gospodarsko-socijalnom vijeću pojasnili ove zaokrete koje su napravili u odnosu na prijašnji dogovor vezan za reguliranje rada stranih državljana u Hrvatskoj? Pa zapravo nije bilo nekakvog suvislog odgovora. Naime, mi smo tad umjesto da se ide u drugo čitanje, mi smo nakon prvog čitanja dobili zakon na očitovanje, velim temeljem čega smo inzistirali na hitnom sastanku, jer su neke stvari otišle na neki način unatrag u odnosu na ono što smo bili uvjetno rečeno dogovorili. Međutim, s obzirom da je novi saziv Sabora, dakle, zakon išao ponovo u prvo čitanje pa u drugo, odgovora nije bilo. Hrvatski problem je to što je predlagatelj zakona Ministarstva unutarnjih poslova, kojem je 2003. godine zapravo predan i taj dio koji se odnosi na tržište rada. Nekad smo do 2003. godine imali posebno zakon o strancima, posebno zakon o zapošljavanju stranaca. Kad je to spojeno u jedan zakon, predano je MUP-u. MUP nema kapacitet za područje tržišta rada, a mi inače upozoravamo dugi niz godina da je problem statistike, vjerodostojne statistike, analitike u području tržišta rada naš veliki problem, uz ovaj koji sam rekla, dakle, nepostojanja mogućnosti nadzora nad primjenom kolektivnih ugovora. Dakle, trebamo poticati što više kolektivnih ugovora, što veću pokrivenost radnika kolektivnim ugovorima kako bi rasle plaće temeljem cjelovitog sustava plaća. I ono što je bitno, trebali bismo znati kao zemlja zapravo konačno donijeti migracijsku politiku u koji bi se onda zakon o strancima uklopio. Gospođo Pezilj, kad dođe strani radnik u, recimo, Njemačku, onda njemački sindikati nastoje doprijeti do njega i upoznati ga sa svim onim pravima na kojima bi trebao inzistirati. Rade li to hrvatski sindikati kada su u pitanju strani radnici koji dolaze u Hrvatsku? Konkretno ne mogu govoriti u ime drugih središnjica, neki nemaju te probleme kao što mi imamo. Dakle, u Savezu samostalnih sindikata Hrvatske su granski sindikati u privatnom sektoru prisutni, ima dosta radnika naravno u tim djelatnostima. Spomenula sam već sindikat graditeljstva Hrvatske, spomenula sam i sindikat turizma i usluga. SSSH ima savjetovalište za strane radnike, dakle, gdje mi savjetujemo ne samo naše članove nego i druge radnike koji se nađu u toj situaciji.
situaciji. Koristimo upravo iskustva kolega iz drugih zemalja s kojima imamo jako dobru bilateralnu suradnju, s nekima čak evo sa njemačkim DGB-om, dakle Njemačkim savezom sindikata. Savez već ima, ulazimo u treći projekt koji se zajednički projekt gdje smo uključeni, upravo vezano u zaštitu stranih radnika, jer na neki način pomažući naravno stranom radniku, pomažete i domaćem radniku kako ne bi dolazilo do erozije radnih prava, odnosno kako bi jedni i drugi mogli djelovati i raditi za domaće poslodavce u skladu sa zakonom i kolektivnim ugovorima. Jeste li optimistični? Pa jesam, ja sam uvijek optimist. Mislim da smo neke stvari uspjeli argumentirano danas dokazati. Dogovorili smo se da ćemo u ponedjeljak se naći još jednom, proći kroz te članke. Nadam se da ćemo uspjeti popraviti ovaj zakon koliko god se može, međutim niz problema ostaje izvan ovog zakona, kao što sam rekla, ali nadam se da ćemo se i tim drugim zakonima koji će omogućiti ispravnu provedbu ovoga zakona pozabaviti. U svakom slučaju, evo, zadnja rečenica, naravno mi i dalje smo otvoreni kako svojim članovima, tako i kolegama drugim za savjetovanje kada je riječ o radnicima koji eto dođu, nađu se u ovakvoj situaciji. Pa nedavno ova cijela priča sa kolegama, sa Nepalcima zapravo, koji su došli u zemlju ne znajući u šta su došli, mi smo se dosta njima bavili, dotle da su građani, recimo Varaždina, su nas negdje u petom mjesecu javljali i rekli da je dio njih završio sad upravo u zamci COVID-a. Dobili su otkaz, ukinuta je dozvola za rad, nisu se mogli nigdje vratiti, nemate sredstava. Jedan dio njih je ostao na ulicama Varaždina prosjeći. Kako je ta priča završila ili još nije završila? Pa nije završila, ali evo, svaku zapravo ljudsku sudbinu svakog pojedinca morate sagledati i humano i u skladu sa važećim propisima i pomoći koliko god možete. Ana Miličević-Pez iz Saveza samostalnih sindikata pojasnila nam je zašto su nezadovoljni ovakvim prijedlogom dijela zakona o strancima koji regulira dolazak radnika iz trećih zemalja. Smatraju naime da postoji velike rupe za manipulaciju u predloženom tekstu. Gospođo Pezelj, hvala vam lijepo. Hvala puno na pozivu. Ostanite i dalje s nama. U nastavku emisije bavimo se stavom hrvatskih gospodarstvenika, prije svega vezano za okolnosti u kojima trenutno moraju poslovati.